Rafaelo torta sastojci za korice, 15 belance, 45 kašika šećera, 6 kašika brašna, 3 kašike sirđeta, 100 g oraha, 100 g čokolada, 100 g kokosa, prvi fil. 15 žumanaca, 300 g šećera, vrlo malo voda za špilovanje, 500 g margarina, drugi fil. 500 ml mleko, 2 pudinga, od vanile, 10 kašika šećera, 200 g čokolade, 150 g mlevenih oraha, priprema za korice. Umutiti pet belanca, 15 kašika šećera, 2 kašike brašna, 1 kašiku sirćeta, prave se tri kore. U prvu koru prepečenja staviti stoge seckanih oraha, u drugu stoge rendane čokolade, u treću stoge kokosa. Kore peći u plehu obloženom papirom za pečenje. Prvi fil. Umutiti 15 žumanaca, dobro zatim dodati 300 g šećera, ušpinovanog sa vrlo malo vode i vreo sipati u žumanac i mutiti dok se ne ohladi i stegne. Umutiti 500 g margarina i dodati u fil. Drugi fil, u 500 ml mleka skuvati dva pudinga od vanile i 10 kašika šećera. Oba fila sjediniti i podeliti na tri dela. U prvi deo staviti 200 g rastopljene čokolade, u drugi 150 g levenih oraha, a treći ostaje žut. Ređati, kora od čokolade žuti fil, kora od kokosa fil od oraha, kora od oraha fil od čokolade. Dekorisati po izboru šlagom i figuricama. Za najnovije recepte kliknite zvon s like i subscribe.